Pozdrav svima ljudi, ja sam Jokube i evo ga, sada sam malo bio na YouTube gledao ovak vide i vidio sam jedan zanimljiv video top 10 golova koji su golmani postigli iz penala, pa zašto ne da napravim jednu reakciju Baluk ili tak nekak, ja mislim da se zove kanal, tu iz Balkana, njegov link videa ćete imat, tog videa i kanala ćete imat u deskripciji ili u opisu videa. A mi sad možemo krenuti u ovu reakciju. Evo ga ljudi, na 10. mjestu je Manuel Neuer. Lijepo, lijepo. Lijep gol Neuera. Na 9. mjestu je Enjama. Nema kakav on gol postigao. Klasika. Čista klasika. Golman u jednu, lopta u drugu i gotovo. Ricardo. Lijepo, ovo je lijep gol. Fino, punim šusem. Neobranjivo. But. Kak lagano zatrčavanje. Lagan udarac. Ali precizan. Čeni, kako hoćete. Golman s najviše golova u karijeri. Preko 150 golova. Majstor. Nemamo, na 5. mjestu je Boruk. Lijep gol. Ovo je već ljepši gol. Ovo se vidi da je već bolji gol od ostalih. Nemamo, na 4. mjestu je neki Bari. Bari. Lijep gol. I to za pobjedu. Nema, na 3. mjestu je Hart. Nema Harta. Ali ovo Hart, pogledajte ovo. Iz koraka. Courtois. Ali ga je pogodio Courtois. Eto, zoom. Stvarno neobranjivo. I na 1. mjestu je opet Hart. Eto. Ali kako pogođeno. To je to. Evo ga ljudi, nadam se da vam se svidjela ova reakcija. Ako hoćete još ovakvih reakcija, stavite like. Subscribe se ako još niste. Stisnite zvonce pokraj subscribe da vidite kada izlaze moji videi. I ništa, vidimo se u idućem klipu. Bok i uživajte mi.